Marcus Aurelius Antoninus, uvod u životne lekcije. Marcus Aurelius, rođen 121. godine, bio je rimski car koji je ostavio neizbrisiv trag u povijesti ne samo kao moćan vladar, već i kao duboki mislioc. Njegove meditacije, napisane tijekom njegovih kasnijih godina, pružaju uvid u njegov i srce, te nude bezvremenske lekcije koje svijet i danas cijeni. Kroz te lekcije, Aurelius nas vodi na putovanje kroz filozofiju stoicizma, otkrivajući nam tajne smirenog i svrhovitog života. Pierda. Prihvati ono što ne možeš promijeniti. Prihvati stvari koje sudbina donosi i voli ljude s kojima te sudbina povezuje. Zamislite život u kojem ste oslobođeni okova brige i stresa zbog stvari koje su izvan vaše kontrole. Prihvaćajući neizbježno, oslobađamo se tereta besmislenih borbi i usmjeravamo svoju energiju na ono što zaista možemo promijeniti. Neka vam ovaj koncept postane svjetionik kroz maglu svakodnevnih izazova, vodič koji će vas usmjeriti ka unutarnjem miru. Druga, prakticiraj zahvalnost. Kad se ujutro probudiš, pomisli kakva je privilegija biti živ, disati, misliti, uživati i voljeti. Zahvalnost je ključ koji otključava vrata sreće. Svaki novi dan donosi priliku za zahvalnost, za priznavanje malih čuda koja obogaćuju naš život. Pronađite ljepotu u svakodnevici, u jednostavnim trenucima koji često prolaze neopaženo. Nađite vrijeme za promišljanje i cijenjenje onoga što imate, jer zahvalnost transformira naš pogled na svijet i otvara srce za radost. 3. Fokusiraj se na sadašnji trenutak. Nemoj se baviti prošlim stvarima ili budućim, već se usredotoči na sadašnji trenutak. Prošlost je nepovratna, a budućnost neizvjesna. Snaga sadašnjeg trenutka leži u njegovoj sposobnosti da nam pruži mir i jasnoću. Usmjerite svoju pažnju na ono što se događa sada, ovdje, i osjetit ćete kako stres i tjeskoba nestaju. Živite u sadašnjosti, jer samo u sadašnjem trenutku možete oblikovati svoj život. 4. Budi dobar prema drugima. Kad se probudiš, reci sebi: danas ću sresti ljude koji su nametljivi, nezahvalni, arogantni, lažljivi, ljubomorni i sebični. Oni su takvi, jer ne znaju razlikovati dobro od zla. Svijet je ispunjen različitim ljudima, od kojih mnogi nose svoje vlastite terete i nesigurnosti. Pokažite suosjećanje i razumijevanje prema svima koje susrećete. Vaša dobrota može biti svjetlo koje vodi druge kroz njihove tamne trenutke. Ne dozvolite da ponašanje drugih određuje vašu reakciju. Umjesto toga, budite dosljedni svojim vlastitim vrijednostima i idealima. 5. Razvijaj unutarnju snagu. Ne uznemiruje nas ono što nam se događa, već naš stav prema onome što nam se događa. Unutarnja snaga je vaša osobna tvrđava, mjesto iz kojeg crpite mir i stabilnost. Vaše reakcije na vanjske događaje oblikuju vašu stvarnost. Radite na razvijanju unutarnje snage koja vam omogućava da ostanete mirni usred oluja života. Vaša moć leži u vašoj sposobnosti da zadržite kontrolu nad svojim mislima i osjećajima. 6. Prihvati smrt kao dio života. Nemoj se ponašati kao da ćeš živjeti 10.000 godina. Smrt visi nad tobom. Dok si živ, dok možeš, budi dobar. Smrt je neizbježan dio ljudskog postojanja. Umjesto da je se bojimo, trebamo je prihvatiti kao podsjetnik na krhkost i prolaznost života. Prihvaćanje smrti nas motivira da živimo autentično, da iskoristimo svaki trenutak i da budemo najbolja verzija sebe. Živite s punim srcem, jer život je dragocjen dar koji ne traje vječno. 7. Samodisciplina i samokontrola. Ako su ti uznemireni duša i tijelo, vrati ih u mir i sklad. Učini to jednostavnim i skromnim životom. Samodisciplina je ključ za postizanje unutarnjeg mira i sreće. Kroz kontrolu nad vlastitim mislima i ponašanjem možete postići harmoniju i jasnoću u svom životu. Jednostavan i skroman život omogućava vam da se usredotočite na ono što je zaista važno, oslobađajući vas od nepotrebnih komplikacija i stresa.
Zaključak, kroz mudrost i lekcije Markusa Aureliusa otkrivamo tajne smirenog, uravnoteženog i svrhovitog života. Njegove misli su vodič koji nas podsjeća na važnost unutarnje snage, zahvalnosti, prisutnosti i dobrote. Neka vam ove lekcije budu inspiracija da živite autentično, s hrabrošću da prihvatite neizbježno i s odlučnošću da budete najbolja verzija sebe. Učite od Markusa Aureliusa i dopustite da vam njegova filozofija osvijetli put ka ispunjenom životu. Označi video sa sviđa mi se i pretplati se na kanal besplatno. Vidimo se sutra.